Ljudi u cijeloj Bosni i Hercegovini su podsjetili svekoliku javnost što to znači biti čovjek, nesebično sudjelujući u različitim akcijama prikupljanja pomoći za u potresu stradalom stanovništvu Turske i Sirije. Tako su nesebično se odazvali i akciji BHRT-a i udruge Pomozi Ba. Ja sam tu na neki način samo da izrazim zaista ogromno zadovoljstvo svih nas koji smo na bilo koji način dali doprinos ovoj akciji. Naravno da se zahvalim svima, prije svega donatorima, svim medijima koji su svesrdno pratili ovu cijelu priču i naravno svim građanima koji su eto odvojili, nije bitno koliki iznos, ali da na svoj način onoliko koliko mogu pomognu da se ova akcija uspješno provede. Ukupno je prikupljeno 940.745 maraka. Ljudi u našoj zemlji jednostavno vjeruju udruženju udrugi Pomozi Ba. Naravno, hvala BHRT-u jer je pokrenuo ovu kampanju, posebno u onom periodu kada je malo opalo interesovanje ljudi za akciju pomoći Turskoj i Siriji, jer je prošao određeni period nakon zemljotresa, tako da smo zajedno definitivno uspjeli ponovo animirati ljude da skupimo jako značajna sredstva. Kao što smo i ranije spomenuli, zaista je sve ovo prevazišlo naša očekivanja. Iznos je značajan kako bismo pomogli ljudima i u Turskoj i u Siriji. Udruga Pomozi Ba je do sada poslala preko 100 šlepera robe koja se stalno dijeli, a nabavljeno je i 20 kontejnera, pa je započela i ta akcija pomoći u stambenom zbrinjavanju unesrećenih ljudi.